Starta utrka na 3000 metara, evo kada trkačice prođu ovu ciljnu ravninu, krenut ćemo sad odjelom 110 prepone, muški, koje su već spremne medalje, ostaje nam još 2 serije dalja, posljednja serija je u bacanju kugle, tamo Lucija Leko i Marija Tolja, Bojana Bjeljac ovdje kreće odmah u ritmu koji već trči na 3000 metara, dakle odmah jako, a Raka Marić, Svrtan i Malović nakon štafeta. Kugla ide u 20:38, Dražen Lovrić, predsjednik AC kluba Karlovac za dodjelu. Dražen Lovrić, to su nam discipline koje sada moramo još podijeliti. Imamo tamo sada, evo, završen je natjecanje u bacanju diska za žene. Četvrta serija, imamo ovaj dvostruki semafor gdje možemo pratiti prolaze. Sjajan prolaz za Bojanu Bjeljac, specijalistkinju za polumaraton, maraton, ali i sjajnu trkačicu na stazi i u dvorani je istrčala ovu dionicu ispod 9 minuta, što je dvoranski hrvatski seniorski rekord. Čekamo rezultate u bacanju kugle, te pozivamo Dražena Lovrića da nam se priključi u protokol za dodjelu medalja. Kugla i disk još evo čekamo. Što se tiče finala žena, Penezić Vil Derisek nakon štafeta za proglašenje. Bjeljac još 4 kruga. Muški, dakle, u finalu Farkaš 10.67, Kišak s tim 8 godine drugi, 10.78 i Vito Kovačić 10.94, također čeka ih proglašenje, a sljedeći bi mogli bacači kugle i bacači diska. Evo čekamo još te rezultate, idemo malo podrška, 200 metara do cilja, prolaza na 2000 metara, Bjeljac još 3 kruga, 200 metara do prolaza na 2000 metara, prvi kilometar točno 3 minute. Drugo i treće mjesto bez promjene, Raka Marić, Karlovac, Svrtan, Svetice i tamo Malović. Evo nam trkače na stotke, 100 metara muški, Mario Dautanec, neka se spusti, Mario 10.65, a ove sezone 9.10.66, još 2 kruga. Raka Marić tamo i borba za treće mjesto, Svrtan i Malović, one su sada na 2000 metara, to je negdje točno 7 minuta, one sada su u ritmu 10.30, a Bjeljac je sada se približava posljednjih 600 metara. Ona ima i rekord prvenstava Hrvatske, 9.15.00, prije 2 sezone u Karlovcu istrčala ovdje taj rekord prvenstava. Ti rekordi su dosta jaki u nekim disciplinama, još ćemo provjeriti, mislim da do sada nije ni jedan pao rekord prvenstava. Raka Marić ovdje streće prednost 2 kruga prije kraja, a u posljednjih 450 metara idemo pljesak podrške za Olimpiku Bojanu Bjeljac, višestruku hrvatsku rekorderku na dugim prugama, sada ima još posljednjih 400 metara. Posljednjih 400 metara, još jedan krug, 7.56, ulazak u posljednjih 400 metara.
Treba utrku posljednji krug na 72 sekunde. Želi li trčati osobni rekord ispod 90? Tamo posljednjih 200 metara. Sada tamo gledamo i borbu za posljednjih 500 metara. Raka Marić, Malović i Crtan, iza njih ide Bojana Biljac, idemo malo da vidimo podrške. 56. osobni rekord, 9.08 je hrvatski rekord, 49. i sada još 9 minuta, da vidimo, 9.02, 0.3, 4, 5, 6 i čini se novi hrvatski rekord, ali štoperica se nije zaustavila, baš u tom trenutku su prolazile trkačice. Vidjet ćemo da li ova druga štoperica Fotofini se zaustavila. Trkačice su prošle baš posljednji krug, ali negdje čini se da je bilo na 9.07. Vidjet ćemo 9.07.60, New Croatian Records, evo novi hrvatski rekord, 9.07.60 u solo utrci Bojana Biljac koja očekuje nastup na svjetskom prvenstvu, najvjerojatnije u maratonu, makar ima i ranking i za 5000 metara, vidjet ćemo što će odlučiti stručni stožer, ali evo drugi hrvatski rekord nakon onog juniorskog rekorda Klare Košćak, evo i seniorski rekord Bojana Biljac, 9.07.60 i ujedno rekord prvenstava Hrvatske. Idemo na proglašenje 100 metara muški. Mario Dautanec iz kluba Sveti Vid Vrbovec, atletski entuzijast, zaljubljenik u sve atletske discipline, organizator Salih Suba.